Poštovani gledatelji, ja sam Patricija Mezin i gledate vijesti Mreže TV. Unazad 10 godina evidentno je smanjenje broja obrtnika. Upozoreno je na godišnjem sastanku lokalnih gospodarstvenika s čelnicima grada Bjelovara. Kako se moglo čuti, broj obrtnika u Bjelovaru smanjen je za gotovo 51%. Čelnici grada Bjelovara održali su već tradicionalni godišnji sastanak s lokalnim poduzetnicima i obrtnicima. Kako se moglo čuti, grad upravo nosiocima gospodarstva može zahvaliti 20% bolje punjenje proračuna nego prijašnjih godina. Znak je to, kako kažu čelnici grada, da je poduzetništvo živnulo. Zatvorio se jedan krug gdje biti praktički svi oni natječaji koje smo mi raspisivali, većinom su bjelovarski poduzetnici mogli konkurirati na njih i dobivali su određene poslove. Nas očekuje više od 127 milijuna kuna projekata za sljedeću godinu. Ja očekujem da će se i taj veliki dio upravo, da će taj veliki dio novaca upravo ostati ovdje. Upravo zato su bitni ovakvi sastanci sa poduzetnicima gdje mi možemo čuti koji su njihovi problemi, koje stvari mi možemo zajednički rješavati i da biti budemo pripremljeni za sve ono što dolazi u 2019. godini. Izražavam veliko zadovoljstvo što je danas velika vijećnica grada Bjelovara prepuna poduzetnicima i obrtnicima. Ovdje ima preko 130-150 poduzetnika i obrtnika grada Bjelovara, što pokazuje da želimo čuti druga mišljenja, ne mislimo da su naše rješenja najbolja, najpametnija, već uvažavamo poduzetnike i obrtnike grada Bjelovara, slušamo ih i zajednički provodimo naše ideje. No problema ima i to posebice u obrtništvu. Evidentno je smanjenje broj obrtništva unazad nekih 10 godina je polovično, znači 50,6% smanjenih broja otvorenih obrta, što nam radi veliki problem i nadamo se bolje suradnje gradonačelnika sadašnjeg sa obrtnicima i da ćemo uspjeti naći zajednički jezik za nekakvu pomoć i sufinanciranje rada obrtnika i predstavljanje na sajmovima diljem Hrvatske. Prepoznaje te probleme grad Bjelovar. Tako je ove godine u proračun uvršten niz poticajnih mjera za obrtnike i poduzetnike u vrijednosti 2,5 milijuna kuna. Prema podacima grada Bjelovara, najkorištenija mjera bila je za ulaganje u strojeve i opremu. Poduzetnici i obrtnici u to su u svrhu uložili 3,5 milijuna kuna, a od grada su dobili 1,5 milijuna kuna subvencije. Ministarstvo turizma je krajem rujna u javnu raspravu uputilo paket turističkih zakona. Oni bi najvažnijoj grani ekonomije trebali omogućiti novi razvojni ciklus. A što će jedan od njih, zakon o turističkim zajednicama, donijeti u praksi, moglo se saznati na specijaliziranoj konferenciji. S 19 milijuna turista i 3 milijarde eura prihoda u dosadašnjem dijelu godine, turizam u Hrvatskoj zaslužuje posebnu pozornost. O njegovoj budućnosti, unapređenju te još većoj konkurentnosti razgovaralo se na konferenciji o sustavu turističkih zajednica u 21. stoljeću. Domaći i strani stručnjaci iz turizma te sudionici iz gospodarskih i političkih institucija koncentrirali su se na prijedlog novog zakona o turističkim zajednicama. To je jedan od najbitnijih, možemo reći, zakona koji će se mijenjati na način da tražimo praktički i ugrađujemo jedan potpuno drugi pristup promociji Hrvatske. Tražimo dakle jedan kontinuitet, djelomično onaj koji je bio, ali i potpuna novost je to da se dolazi do kompletne decentralizacije, izdvajanje Ureda Hrvatske turističke zajednice kao agencije za promociju, dakle još čvrče, još kvalitetniji pristup promociji dakle Hrvatske na stranim tržištima. To je dakle sa svojih 16-17 ureda, uskoro otvorili smo u Kini, uskoro ćemo otvoriti u Seulu, dakle razmatramo otvaranje u Los Angelesu. O temi turizma posljednjih godina puno imaju za reći čelni ljudi Zagreba, grada koji brojnim manifestacijama privlači sve više turista. I reći vam gdje je tajna uspjeha. Ja sam gradonačelnik 6 mandata, 18,5 godina. Ja sam i predsjednik turističke zajednice po zakonu grada Zagreba. Učio sam od boljih, od mog kolege Hojpla u Beču i od mnogih drugih, Budimpešti, Parizu, Rimu, i sada smo bolji od njih. Znači, može se sve kad se hoće, ali to je pitanje tima, pitanje je klikera, pitanje je i sreće, jer hrabre sreća prati. Iako je naglasak bio na prijedlogu novog zakona o turističkim zajednicama, sudionici su se dotaknuli i druga dva zakonska prijedloga, o boravišnoj pristojbi te o članarinama. Njima se sustav razvoja turističke ponude uvelike decentralizira te prepušta u ruke jedinicama lokalne samouprave. Kako je najavljeno, u roku su završeni radovi na izgradnji višenamjenskog sportskog igrališta u Capraškim Poljanama. Naselje je to nedaleko od Siska, a izgradnja igrališta prvi je takav projekt u romskim naseljima u Hrvatskoj.
Sportsko igralište u Capraškim Poljanama izgrađeno je na poticaj Saveza Roma u Republici Hrvatskoj Kali Sara. U podjednakim omjerima financirali su ga Savez i grad Sisak. Ono što smo obećali, to smo upravo i odradili. Jako je dobro i lako napraviti u lokalnoj samoupravi kad imate partnera. Dobrog partnera pronašli su u gradu Sisku, koji suradnju s romskom zajednicom ostvaruje na brojnim projektima. Drago mi je da grad Sisak, kako u ostalim projektima i na ostalim područjima, tako i na području prava nacionalnih manjina, uvijek donosi nekakav napredak. Tako smo mi bili prvi koji smo došli direktno na teren i išli od kuće do kuće i dogovarali sa stanovnicima Capraških Poljana pohađanje predškolskog programa, znači u okviru dječjeg vrtića. Prvi smo koji smo organizirali prijevoz autobusima školske djece. Tako smo danas i prvi koji smo napravili igralište. Praksa je pokazala i u ostalim dijelovima grada, pa stoga nema razloga da i ovdje se ne pokaže. Ako napravite igralište, odmah će tu i nekakav klub niknuti, odmah će se djeca zainteresirati. Stoga su iz grada na otvorenje igrališta, čija je vrijednost 500.000 kuna, donijeli i nove lopte. Moram napomenuti da smo, zahvaljujući gradu, gradonačelnici i zamjeniku Marku, već imamo i jednu ozbiljnu temu, a to jest izgradnju našeg doma ovdje u našem naselju. I kao što smo ovo igralište, tako ćemo i taj dom pokrenuti. Bitno je ga pokrenuti da bi, znači, konkretno maknuli svu djecu romsku koja su na cesti na milost i nemilost. Igralište, dakle, omogućava i nogomet i rukomet i košarku i sigurna sam da će veći dio dana biti dobro popunjeno. Sisak bi, slažu se i predstavnici romske nacionalne manjine i grada Siska, trebao biti primjer i ostalima na razini Hrvatske kako treba izgledati suradnja lokalne zajednice i te nacionalne manjine. Inače, u Capraškim Poljanama živi više od 1000 stanovnika, od čega polovinu čine djeca. Zimski uvjeti na cesti počinju, odnosno računaju se od 15. studenog i traju do 15. travnja sljedeće godine. U stvarnosti, kada nastupe takvi uvjeti da je kolnik prekriven snijegom ili kada je na kolniku poledica, potrebno je pridržavati se posebnih propisa zbog vlastite, ali i sigurnosti drugih sudionika u prometu. Upravljanje vozilima tijekom zimskih uvjeta na cesti je otežano, pa se vozačima preporučuje dodatni oprez. Kažu to i u policijskoj upravi Sisačko-moslavačkoj, jer nakon dugog razdoblja neobičajeno toplog i suhog vremena za ovo doba godine, uskoro se očekuje kiša, vjetar, magla te snijeg. Prošle godine, za vrijeme tih zimskih uvjeta, evidentirali smo 57 prometnih nesreća, gdje je jedna osoba smrtno stradala, jedna osoba zadobila teške ozljede, a 23 su zadobile lakše ozljede. Stoga, prije početka zimskih uvjeta na cestama, policija potiče sudionike u prometu da nastupanjem otežanih uvjeta upravljanja vozilima dodatno povećaju oprez. Zimski uvjeti na cesti su kad je kolnik prekriven snijegom ili kad je na kolniku poledica. Kad su ti uvjeti, zabranjuje se promet motornim vozilima koji nemaju propisanu zimsku opremu i teretnim automobilom s priključnim vozilom. Vozač motornog vozila dužan je prije uključivanja u promet očistiti zaleđena stakla i snijeg sa vozila. Policija podsjeća na korištenje zimske opreme. To su zimski pneumatici, znači M plus S, na svim kotačima ili ljetni pneumatici sa najmanjom dubinom profila od 4 mm i slancima za snijeg na pogonskim kotačima. I što je još vrlo bitno, to je da pneumatici na istoj osovini moraju biti istih dimenzija, istih šara, istog proizvođača. Policijski službenici će vozilo koje se kreće cestom, na koje je kretanje te vrste vozila zabranjeno, ili se kreće bez zimske opreme na dijelu ceste i u vrijeme kada je zimska oprema obvezna, isključiti iz prometa, a slijedi novčana kazna. Ovisno o počinjenom prekršaju, ona iznosi od 700 do 30.000 kuna. Najčešće su greške, znači, kod vožnje u koloni, gdje u zimskim uvjetima ne razmišljamo o tome, nego držimo isti onaj razmak kao što držimo u normalnim uvjetima. I normalno kod naglog kočenja da je zaostalni put duži i da zbog toga dolazi do prometne nesreće. Kako bi sudjelovanje u prometu za vrijeme zimskih uvjeta na cestama bilo sigurno prije putovanja, treba se informirati o vremenskim prilikama i stanju na cestama, te ako su najavljene veće snježne oborine ili druge vremenske nepogode, i odgoditi putovanje ili odabrati druga prijevozna sredstva. Slijedi pregled kratkih vijesti.
Pravilnikom o održavanju cesta utvrđeno je da zimsko razdoblje počinje 15. studenog. Održana je stoga smotra zimske službe Bjelovarsko-bilogorske županije, koja tijekom zimskog perioda brine o održavanju 265 km državnih te 914 km županijskih i lokalnih cesta. Na raspolaganju je uz raznu tehničku opremu 26 kamiona s ralicama i posipačima. Kako bi prometnice bile prohodne, osigurano je 4375 tona soli za lokalne, županijske i državne prometnice te 3825 kubnih metara kamenog agregata. Iako je snijeg još daleko, iz zimske službe podsjećaju vozače na prioritete u čišćenju prometnica. Prvo se tako čiste državne i glavne županijske ceste, a nakon njih slijede ostale županijske i lokalne ceste. Grad Popovača objavio je javni poziv za podnošenje zahtjeva za dodjelu subvencija u poljoprivredi za ovu godinu. Grad Popovača ove će godine dodjeljivati subvencije za 11 različitih mjera, među kojima je nabava loznih cijepova, nabava novih vrsta voćnih sadnica i dugogodišnjih nasada, subvencija za sufinanciranje troškova osiguranja, subvencije u pčelarstvu, u povrtlarstvu, subvencija za ekološku proizvodnju. Na web stranici grada Popovače može se pronaći javni poziv kako bi se vidjelo tko može ostvariti pravo na neku od subvencija. Zahtjevi za sve oblike potpora podnose se najkasnije do 15. studenog ove godine. Još jedna srednja škola na području Sisačko-moslavačke županije uspjela je postati škola ambasador Europskog parlamenta. Riječ je o Kutinskoj srednjoj školi Tina Ujevića, u kojoj se školuju gimnazijalci i ekonomisti. Sudionicima tog projekta zastupnica u Europskom parlamentu Marijana Petir na prigodnoj svečanosti uručila priznanja. Srednja škola Tina Ujevića iz Kutine pridružila se školama koje su zaslužile naziv škola ambasador Europskog parlamenta. Ova škola je jedna od najboljih škola u Sisačko-moslavačkoj županiji već dugo vremena, perjanica našeg školstva, i jako mi je drago da je škola Tina Ujevića u Kutini sa svojim vrijednim učenicima i profesorima osvojila u stvari srca europarlamentaraca i probila se na sam vrh škola ambasadora Europskog parlamenta. To znači da su oni vrlo naporno radili u svojim i školskim i izvanškolskim aktivnostima kako bi što bolje upoznali Europsku uniju, procedure sa kojima se europske institucije susreću i kako bi to znali na najbolji mogući način prezentirati svojim kolegama i javnosti. U projekt je direktno bilo uključeno 16 učenika, no indirektno u njega se uključilo još 100 učenika. Učenici su učili o različitim temama vezanim uz Europsku uniju. Taj dio smo odradili kroz vršnjačku edukaciju, gdje su oni koji su bili proglašeni ambasadorima i juniorima Europskog parlamenta educirali ostale učenike. Uz to smo kroz različite aktivnosti obilježili Dan Europe i sudjelovali na jednom natjecanju u sklopu županije znanjem do djelovanja, u sklopu kojeg smo onda otišli i na jedno stručno putovanje u Ženevu. Među učenicima koji su bili dio tog projekta je i Paula Krajinović, sada učenica završnog 4. razreda. Ovo iskustvo je vrlo poučno jer nas je zapravo naučilo, često razmišljamo o Europskoj uniji kao nečemu što je daleko, što je izvan nas, čega smo mi zapravo izvan, a ovo me stvarno naučilo da smo mi dio Europske unije i u biti kolike sve mogućnosti imamo baš zato što smo Europske unije. Zadovoljstvo što i Kutina ima školu koja nosi hvalevrijedan naziv škola ambasador Europskog parlamenta izrazio je gradonačelnik Kutine Zlatko Babić. To je prije svega dobro zato što učenici od ranih dana, znači od samog učenja i svoje edukacije tijekom školovanja, već upoznaju se sa pravilima i načinama rada Europske unije, što će im sigurno kasnije pomoći prilikom svake njihovog posla ili aktivnosti. Osim Kutinske srednje škole Tina Ujevića, na području Sisačko-moslavačke županije taj naziv još nosi Ekonomska škola iz Siska. S mirisom novih, mnogobrojnih izdanja svečano je otvoren 41. Interliber, međunarodni sajam knjiga i učila. Više od 200 pratećih programa u 6 dana, smješteno je na 4 lokacije. U odnosu na prošlu godinu sajam bilježi rast izložbene površine, ali i izlagača, a u skladu s tim očekuje se i rekordan broj posjetitelja. Na radost svih ljubitelja knjige na Zagrebačkom Velesajmu otvoren je 41. Interliber, najveća i najpoznatija književna manifestacija u Hrvatskoj koja se održava sve do 18. studenog, a otvorio ju je gradonačelnik grada Zagreba Milan Bandić. Ja mislim da će ovdje se za narednih 5 dana
doći 150 do 170 tisuća ljudi. I poruka moja za kraj. Reče jedan putopisac ovih prostora i nama bliske i prijateljske zemlje Bosne i Hercegovine, pokojnije, rekao je da na televiziji sve vidite, na radiju sve čujete, a u knjigama sve piše. I zato čuvajmo knjigu, učimo i čitajmo knjigu i budimo malo pametniji svi skupa. S tom porukom otvaram 41. sajam knjiga Interliber 2018. Zagreb. Nacionalna platforma za poticanje čitanja i znanja Interliber predstavlja središnje mjesto za promociju knjiga, pisaca, čitanja, znanosti i znanja koji okuplja najznačajnije nakladnike i knjižare. Mi ćemo sada od danas na prostoru do nedjelje pokazati unutar dva paviljona, paviljona 5 i 6 na 16.000 četvornih metara izložbenog prostora zatvorenog i otvorenog. Ono što su naši izlagači, njih više od 300 iz 13 zemalja, priredili za hrvatsku publiku. Radi se o događaju koji je kroz redizajn prošle godine uistinu postao interaktivan, tako da uz samo predstavljanje na izložbenim prostorima Interliber prati još brojna događanja, preko 200 njih tijekom kulturnog i zabavnog programa koje smo pripremili ove godine. Ove godine, kao što ćete vidjeti, ovo je najpotpuniji Interliber, znači u riječima paviljon 5 i 6 su dupke puni. Odvija se nikad više programa i to za sve uzraste, za sve interese. Ima velik broj stranih gostiju koji su došli, tako da možemo reći da Interliber je krenuo u neku svoju uzlaznu putanju. Najveća književna manifestacija u Hrvatskoj ove godine posjetiteljima u paviljonima 5 i 6 nudi više od 300 izlagača iz 13 zemalja, koji će ugostiti domaće i inozemne pisce, a uređuju ga eminentni urednici hrvatske književne scene. Hrvatska karate reprezentacija osvojila je na svjetskom prvenstvu u Madridu jedno odličje, i to ono najsjajnije. Na iznimnom uspjehu karatašu i novom svjetskom prvaku Ivanu Kvesiću u karate klubu Hercegovina Zagreb čestitao je i zagrebački gradonačelnik. Čuvena je rečenica majstora borilačkih vještina Gitina Funakosija. Krajnji cilj karatea ne leži u pobjedi ili porazu, već u usavršavanju karaktera njegovih praktičara. A taj usavršeni karakter na svjetskom prvenstvu u Madridu pokazao je zlatni Ivan Kvesić. Ivane, zlato je oko vrata. Kakav je osjećaj, jesi to očekivao? Pa očekivao sam realno medalju, ali nisam mogao ni zamisliti da ću možda biti svjetski prvak. Iako sam svjestan da imam tu kvalitetu, ali ne možete otići na svjetsko i mislim da ćete sigurno postati svjetski prvak. Stvarno sam presretan, još stvari nisam ni svjestan šta sam napravio. Ivan Kvesić je u karateu u poluteškoj kategoriji do zlata stigao bez finalne borbe sa suparnikom, Ukrajincem Valerijem Žobotarom. Ukrajinac je tijekom ekipnog natjecanja u borbama zadobio tešku ozljedu i nije se mogao boriti s Kvesićem, koji je proglašen pobjednikom. No trebalo je doći do finala, a taj put nije bio nimalo lak. Kakva je bila konkurencija? Možeš nam prokomentirati finalnu borbu? Bilo ukupno 140 zemlje diljem svijeta, više od 1400 natjecatelja, tako da je stvarno bila ogromna konkurencija. Imao sam ukupno 5 mečeva, finalni meč nažalost nisam mogao raditi jer ste protivnik koji slijedio dan prije. Ali to ne umanjuje ovaj rezultat, ja sam sigurno to zaslužio i sad samo treba uživati on sve. I za krenemo otkri, kakve su ti ambicije u karijeri i što planiraš dalje? Pa sad kad sam postao svjetski prvak, jedino što ostaje još je olimpijska medalja. Sad sa ovim svjetskim zlatom se napravio veliki korak prema olimpijskim igrama i nadam se da se za 2 godine ponovo vidimo ovdje sa olimpijskom medaljom. U karate klubu Hercegovina Zagreb svečano je proslavljena zlatna medalja, a najboljem hrvatskom karatašu čestitao i prvi čovjek Zagreba. Gradonačelnik Zagreb je bogati za još jedno zlato. Koliko ste zadovoljni s time? Prije 6,5 godina kad Janica Martinović došla i ovu ruinu smo pretvorili u najbolji klub u Hrvatskoj, karate klub Hercegovina. Ja nisam dvojio ni jednog trenutka da se neće iskovati zlata medalja. Samo je pitanje bilo će li biti evropska ili svjetska. Ivan je nas sve iznenadio sa svjetskom medaljom i nakon tog zlata Vijeke Šafranića 76. kad se Ivan nije ni rodio, prije 9 godina Don Johnija, evo Ivan Kvesić nas je uzelio. Još jednom se pokazalo da se željezna volja, dijamanta disciplina isplati i da kad ljudi rade ono što vole i vole ono što rade, je pitanje samo trenutka kad će uspjeti. Hvala još jednom obitelji Kvesić. Ovakvog iznimnog rezultata ne bi bilo bez uspješnog timskog rada. To je jedna sinergija timskog rada i talenta hercegovačkog onog sa krša koji nema
nikakvog razloga da ne uspije. Oni su jednostavno osuđeni na uspjeh. Bilo je samo pitanje trenutka kad se to dogodi. Čestitka i rekao sam da očekujemo sada i olimpijsku medalju. Da nismo ovo uredili prije 6 godina, ne bi bilo od medalje ništa. Isplati se ulagati u sport i sportaše. A moramo odvojiti i razvojiti. I lučiti, ili lučiti još bolje u sport one koji žive od sporta i za sport. Obitelj Kvesić živi za sport. I rezultat toga je i svjetska medalja. Moramo samo paziti da nas se ne uvuče u vodstva, institucije i klubove, više onih koji žive od klubova nego oni za klubove. Kraj proslave obilježilo je rezanje torte ukrašene zlatom, koja je podsjetila na velik uspjeh Hrvata, koji se kao i dvojica njegovih prethodnika okitio zlatnom svjetskom medaljom. Zagrebački šahovski savez organizirao je obnovljeni šahovski turnir mira, koji se održava u razdoblju od 12. do 23. studenog u glavnom gradu. Turnir mira u Hrvatskoj je dosad održan 4 puta, a organizatori imaju samo jednu želju, da turnir postane tradicionalan. U Zagrebu se u razdoblju od 12. do 23. studenog održava turnir mira. To je jedan od najpoznatijih šahovskih turnira koji se ponovno vratio. Turnir je bio jedan od najjačih na svijetu 70. godina, a 1970. nastupao je legendarni Bobby Fischer. Ovo je svakako značajan šahovski događaj, ne samo za grad Zagreb i Hrvatsku. Ovaj događaj je značajan i za evropski i svjetski šah. Ovakav turnir igra se zasigurno samo jedan put godišnje u svijetu. Mislim da osim meča aktualno koji se sad igra za svjetsko prvenstvo, nema značajnijeg šahovskog događaja ove godine. Organizatori imaju samo jednu želju, a to je da ovaj turnir postane tradicionalan. Nastojat ćemo da ovi turniri se igraju svake godine, da oni budu tradicionalni i da Zagreb postane zaista jedan važan svjetski šahovski centar. Na turniru će nastupiti 12 igrača, 6 velemajstora i 6 hrvatskih šahista. Ovo je turnir koji ne samo da je značajan za Hrvatsku, nego i za srednju Europu pa i šire. A evo, na ovaj turnir nam dolazi i predsjednik Europske šahovske federacije, već je stigao jučer tu, znači turnir je vrlo značajan čim se pojavljuju i čelni ljudi Europske federacije. A igra se 12 igrača sa svakim, turnir je visoke 16. kategorije, znači svaki dan se igra jedno kolo, 18. je na dan sjećanja na Vukovar slobodan dan, ostale dane igra se od 3 sata, a posljednje kolo je od 11 sati. Turnir se održava pod pokroviteljstvom grada Zagreba, a otvorenju turnira prisustvovao je gradonačelnik te pročelnik gradskog ureda za sport. Otvorili smo najveći turnir u šahu u gradu Zagrebu i u Hrvatskoj, 12 velemajstora iz cijele Europe i svijeta i velika stvar za grad Zagreb i kao što smo rekli, nadamo se da će ovo ući u tradiciju. Čestitamo organizatoru i zahvaljujemo se Europskoj federaciji na povjerenju, a mi smo sigurni da ćemo zajedno sa Zagrebačkim šahovskim savezom uspjeti organizirati to i svake godine i minimalno na ovoj razini. Zagrebački šahovski savez vjeruje da će ovaj turnir s sadašnjim kvalitetnim sastavom i organizacijom opravdati svoje postojanje, te da će se tradicija održavanja turnira mira nastaviti i u nadolazećim vremenima. Ovaj turnir može se gledati izravno na internetskoj stranici, a nadamo se kako će se naši šahisti proslaviti na domaćem terenu. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama, slijedi vremenska prognoza. Želim vam ugodnu večer.